Izborna komisija predaje izborni materijal biračkom odboru dan uoči izbora, a najkasnije 12 sati prije otvaranja biračkog mjesta. Izborna komisija biračkom odboru predaje kutije s glasačkim listićima, štambilj za dodatnu zaštitu glasačkih listića, izvod iz centralnog biračkog spiska, sve potrebne obrasce, glasačku kutiju, paravane za glasačke kabine, plakate i oznake zabrana, kutiju s neosjetljivim izbornim materijalom i vrećama za pakovanje izbornog materijala. Birački odbor nakon provjere izbornog materijala svojim potpisom u zapisniku o radu biračkog odbora potvrđuje da je izborni materijal ispravan. Birački odbor je obavezan da ukloni sva obilježja političkih subjekata u krugu od 50 metara od ulaza u zgradu u kojoj se nalazi biračko mjesto. Birački odbor lijepi plakate i oznake zabrana na zidu ispred ulaza u biračko mjesto. Birački odbor lijepi plakate izgleda glasačkog listića koji su identični kao glasački listić. Plakat zaštita izbornog prava, plakat kako glasati, oznake putokaza do biračkog mjesta. Na ulaznim vratima lijepe plakat oznake biračkog mjesta, te oznake zabrana. Zabrana korištenja mobitela ili drugih aparata u cilju slikanja glasačkog listića, zabrana pušenja, zabrana unošenja oružja, a na zidu biračkog mjesta lijepe plakat šema pakovanja izbornog materijala. Pored navedenog, birački odbor na vidno mjesto postavlja i rješenje o imenovanju članova biračkog odbora. Birački odbor postavlja opremu i uređuje biračko mjesto za dan izbora. Birački odbor prilikom uređenja biračkog mjesta treba voditi računa o tome da glasačke kabine budu dovoljno udaljene od posmatrača i članova biračkog odbora kako bi se zaštitila tajnost glasa birača. Glasačke kabine trebaju biti okrenute prema biračkom odboru. Birački odbor ostavlja izborni materijal na biračkom mjestu, zaključava prostoriju biračkog mjesta i napušta biračko mjesto, a ključ zadržava predsjednik biračkog odbora. Zgradu u kojoj se nalazi biračko mjesto obezbjeđuje policija tokom noći.